Federacija je spremna da pomogne Mostaru kako bi se u ovom gradu poboljšala situacija na ekonomskom i političkom planu. Poručila je to potpredsjednica Federacije Melika Mahmudbegović tijekom posjete Mostaru. Mahmudbegović je danas sa predsjedavajućim zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Edinom Mušićem posjetila gradonačelnika Mostara Ljubu Bešlića sa kojim su razgovarali o općoj situaciji u Mostaru. Spominjali smo između ostaloga pitanje srušenih objekata i povratka Mostaraca u svoje domove. Mislim da je to isto tako jedna od vrlo važnih tema, ali važnost je isto tako veoma značajna data gospodarskom razvoju. Jako mi je drago da su ovi projekti, kad je u pitanju kolektori, kad je u pitanju projekata deponije u fazi realizacije, i ti projekti će biti podržani od strane i države i federacije. Mislim da je to dobro, da je to budućnost Mostara koja će riješiti mnoge probleme. Jedan intenzivniji pristup naš bit će oko pitanja zapošljavanja, stvaranja novih pretpostavki za određena ulaganja, otvaranja nekih novih radnih mjesta. Na tome vrlo predano radimo zajedno sa federalnom vladom i sa kantonalnom vladom. Želimo da pokrenemo ovaj vjetropark o kome se već dugo priča.